Tražili smo stanku zbog toga što smo htjeli se uistinu, kako se to kolokvijalno veli u Hrvatskom saboru kada se traži stanka, želili smo se dodatno konzultirati oko činjenice da i vi i ja smo jučer i svi otišli iz sabornice misleći da je u pitanju dvoje ljudi, na kraju je ipak u pitanju troje ljudi, mogli biti četvero, pitanje što će biti sa krajem današnjeg dana. S jedne strane postoji želja svih nas da uistinu te koruptivne radnje, uistinu sve ono što se događa kad je u pitanju funkcioniranje života u političkom i javnom dijelu života Hrvatske, da konačno stanu, da spriječimo taj klijentelizam, ali nažalost čini mi se da ipak najveća rak rana hrvatskog društva pravosuđe, jer mi smo danas bili svjedoci skidanja imuniteta trojici saborskih zastupnika, dvojici iz HDZ-a, jednome iz SDP-a, što opet govori u prilog moje teorije o duopolu koji vlada Hrvatskom, afere, Spice, kada se sjetimo svih ovih ljudi protiv koji su pokrenuti postupci, vidimo da i desecima godina i dugo vremena nakon što su pokrenuti ti postupci nije se u stvari dogodilo ništa. Mi to u ekonomiji zovemo efikasnost i efektivnost. Oni vrlo efektno uhite ljude, liše ih slobode, skinemo im imunitet, ali dakle nema poslije toga efikasnosti, dakle nema učinkovitosti onih koji bi trebali dovesti taj proces do kraja.